Pandemija je pogodila brojne male i srednje poduzetnike te obrte. Saniranje štete će potrajati, a u tom se smjeru kreću i ove potpore koje poduzetnicima, kažu sami, u ovim vremenima dosta puno znače. Pa nam svaka potpora dobro dođe. Između ostalog, mi smo obvezni certificirati se po određenim normama jer mi proizvodimo mahom medicinske proizvode, pa između ostalog ova potpora će ići u dijelom sufinanciranje ishođenja određenih normi, također računalne opreme i softvera koji će nam pomoći u našoj proizvodnji i u proboju na inozemno tržište. Potpora nam naravno puno znači. S ovom potporom smo kupili viličar koji nam pomaže svakodnevnom radu i proizvodnji namještaja. Znači, pandemija nas je pogodila, ali srećom nije prestrašno. Namještaja se u pandemiji kupuje manje, ali posluju bez većih gubitaka, ističe mladi poduzetnik. Potpore poduzetnici uglavnom koriste za nabavu strojeva i opreme. Ukupno 260 poduzetnika će tijekom ovog tjedna potpisati ugovore i u najkraćem mogućem vremenu će im biti isplaćena sredstva, govorimo o 3 milijuna kuna. Osnovni uvjeti ovog javnog poziva su bili da se radi o poduzetniku koji je osnovan minimum 3 mjeseca od trenutka objave javnog poziva, da ima zaposlenu minimalno jednu osobu i da je imao ulaganja za ove namjene kao što sam prije toga navela. Trenutačno je otvoreno još 6 javnih poziva za poduzetnike. 2017. osigurano je bilo 1 milijun kuna koji su podijeljeni za 46 poduzetnika, a iz godine u godinu taj je iznos rastao. Radi se naravno o kontinuitetu i kontinuiranom povećanju i iznosa i broja poduzetnika koji kroz ove 4 godine smo uspjeli potpomoći na razno razne načine i na tom smjeru naravno i nastavljamo, što pokazuju i statistički podaci da i taj smjer ima rezultate. I to povećanju broja obrtnika na području Osječko-baranjske županije zaključuje župan.